Zapitate li se ikad koliko je siguran vaš fiksni i mobilni internet? Što sve radite na vašim uređajima? Šaljete mailove? Vršite plaćanja? Otvarate povjerljive podatke i dokumente? Kad govorimo o korištenju interneta od strane poslovnih korisnika, naglasio bih iznimno važan trend, a to je potreba za sigurnim i zaštićenim pristupom internetu s bilo kojeg uređaja, kompjutora, tableta ili mobitela. Baš zbog toga osmislili smo Max Business paket, u kojem poslovni korisnici, između ostaloga, besplatno dobivaju zaštitu interneta, te mogu, na primjer, bezbrižno vršiti plaćanja putem interneta, biti zaštićeni od računalnih virusa, ali i od neovlaštenih upada u svoje računalo. Zato je Business Max savršeni odabir jer kao jedinstveni paket na tržištu osigurava neograničenu komunikaciju i sigurnost podataka, kako u uredu, tako i izvan njega, što je danas potreba svakog poduzetnika. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno.